Dejan Golubić, Nacionalni demokrati, izvolite. Hvala. Već je ranije rečeno da je dijaspora prevarena i pokradena. To jest, dijaspora je ta koja je 1991. pomogla Hrvatskoj, dala nam novce za oružje, dala nam novce da se naoružamo. Pomogla tadašnjem HDZ-u, koji ih je poslije toga iznevjerio, koji ih je poslije toga napustio i zaboravio da oni uopće postoje. Danas mi iz stranke Nacionalni demokrati, mi smo prošli dijasporu, ja sam prošao SAD, prošao sam cijelu Europu, upoznao sam puno Hrvata posvuda po našoj dijaspori, uključujući Bosnu i Hercegovinu. I znam kako se oni osjećaju. Osjećaju se izdano i prodano. Danas više nemaju niti svoga ministarstva, kojega su nekada imali, kojeg poslije SDP ukinuo. Danas više nemaju ništa. Mi iz stranke Nacionalni demokrati obećajemo svakome Hrvatu koji živi u dijaspori da u trenutku kada mi preuzmemo vlast u Hrvatskoj, ali prije ili kasnije mi ćemo i doći od te vlasti, jer mi smo mlada skupina ljudi koja zna kako raditi pošteno i kako se pošteno izboriti za dobrobitak svoje zemlje. Mi ćemo ponuditi svakom Hrvatu iz dijaspore da se vrati u svoju zemlju, moći u tom trenutku dobiti zemlju besplatno, da na njoj se gradi svoju tvornicu, da na njoj započne posao, da zaposli Hrvate koji žive u domovinu i s tim novcem koji će on donijeti, koji je krvavo zaradio i stekao vani, mi ćemo mu zapravo omogućiti da dobije zemlju besplatno kako bi mogao početi raditi. S tim radom i s tim novcem hrvatska dijaspora će ponovno pokrenuti hrvatsko gospodarstvo ovdje u domovini. Prva stvar, replicirao bi HDZ-u. Znači, oni su uspješno uspjeli podijeliti Hrvate u Bosni i Hercegovini na dvije stranke. To je njihov pokazatelj koliko im je stalo do dijaspore i koliko vole tu dijasporu. Druga stvar, zaboravili ste ih čim je rat završio. Prvo, ste krali njihov novac. Druga stvar, kada je rat završio, zaboravili ste da uopće oni postoje. Ugasili ste i ministarstvo za dijasporu koje je postojalo. Hrvate u dijaspori treba poznavati da bi im se moglo pomoći, da bi mogli razgovarati s njima. Hrvati iz dijaspore su spremni pomoći Hrvatskoj državi, spremni su pomoći hrvatskom narodu, ali kad budemo mi otvoreni prema njima, a ne danas kako ste vi to dopustili, to jest niste dopustili uopće. Zato pozivam ljude iz dijaspore da glasaju za nas, da glasaju za istinske Hrvate, a ne za one koji se prodaju po to. Istinski Hrvati mogu pomoći hrvatskoj dijaspori. Dobro. 900.000 Hrvata je bilo u Bosni i Hercegovini prije rata. Danas ih ima oko 400.000. To je samo pokazatelj kako stojimo sada. S tim da ne zaboravimo da je gruntovno Hrvati u Bosni i Hercegovini posjeduju 2/3 Bosne i Hercegovine. Znači, Hrvatskoj treba snažna politika koja će pomagati Hrvatima u Bosni i Hercegovini u svakome trenutku. U ovom trenutku njima treba treći entitet. Hrvati trebaju imati ravnopravno glasa sa Srbima i sa muslimanima kako bi se uopće mogli suprotstaviti njihovom nametanju svoje politike i kako bismo mogli doći do hrvatskih stajališta i hrvatske politike u Bosni i Hercegovini. Kasnije, kada mi gospodarski kao Hrvatska, kao domovina osnažimo, mi trebamo Hrvatima u Bosni i Hercegovini pomoći na sve druge načine. Gospodarski je prvi način. Drugi, poticaj svih onih iseljenih tokom rata da se vrate nazad u Bosnu i Hercegovinu, ako treba čak im dati novčanu pomoć. Treći, obzirom da smo mi 2/3 vlasništva Bosne i Hercegovine, mi možemo tamo graditi firme, mi možemo graditi tvornice, zapošljavati svoje ljude. Mi znamo kako Hrvatsku izvući iz krize, a znamo kako je pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini i u cijeloj dijaspori. Vrijeme je isteklo. Nacionalni demokrati, gospodine Golubiću, druga replika. Neki ovdje bi trebali prvo otići u Bosnu i Hercegovinu, vidjeti kako hrvatski narod tamo živi, pa bi onda mogli pričati ovdje o tako nečemu. U prijevodu, Srbi i muslimani se ne prepucavaju. Mi se jedini prepucavamo, mi jedini uništavamo svoj korpus u Bosni i Hercegovini. Nastavimo li ovakvu politiku, 20 godina od danas Hrvata u Bosni i Hercegovini više neće biti. Hrvatska zemlja treba pomoć Bosni i Hercegovini. Vlast koju je do sada vodio HDZ, vidjeli smo, nije to napravila. Zato nam očito trebaju neki drugi ljudi koji će pomoći hrvatskom narodu u BiH. A HSP dr. Ante Starčević ovdje kada nam prodaje političku demagogiju, neka nam ne priča kako bi oni pomogli hrvatskom narodu. Vidjeli smo koliko brzo se odrekao svoga heroja Zvonka Bušića, čim to više ruži Tomač nije pasalo. 412.000 birača registriranih u dijaspori, to je cijela jedna izborna jedinica. Znači, mi smo zato da dijaspora ima 14 zastupnika, a ne 3 kao što ima sada. Druga stvar, treba ponovno pokrenuti ministarstvo dijaspore koje su ukinuli kasnije. Treća stvar, ima 4,5 milijuna Hrvata vani. Ako se i ostali odluče, to jest registriraju kao birači, onda njima treba pravo dati glasa i povećati broj glasova dijaspore. Četvrto, HDZ-ovci sada pričaju kako bi oni promijenili to i povećali broj glasova u dijaspori, ali oni su na vlasti, gospodo. Vi ste na vlasti 8 godina, što ste čekali do sada? Sad ste se sjetili to mijenjati. I zadnje, peta stvar, HSP dr. Ante Starčević, Zvonko Bušić stvarno misli ovo što sam ja ispričao. To jest, ne možete pričati da je on za vas kada nije. Ako mi ne vjerujete, neka novinari pitaju njega, pa neka on sam se odluči koga podržava. I ne možete nas nazivati minoritetnom strankom, zašto ste i sami to jest, niste ni sami pokazali. Bez obzira što neki od kolega ovdje misle, nacionalni demokrati u ovom trenutku jesu treća opcija. Znači, imate prve dvije, to su HDZ i SDP, to su loši i gori. Sad se vi sami odlučite koji su koji. Mi kao treća opcija pozivamo sve Hrvate u domovini i u dijaspori da izađu na ove parlamentarne izbore, da glasaju za nove mlade ljude, za ljude koji znaju kako promijeniti vlast u ovoj državi, koji znaju kako dovesti gospodarski napredak, koji imaju snage i odlučnosti to i napraviti. I zadnja stvar, mi nikada nećemo predavati svoje heroje. Bez obzira što ovdje neki misli i drugi koji pričaju da oni bi trebali ustati, to jest da bi neki trebali ustati, kad se spominju neka imena, nisu ni oni sami ustali, onda neka počnu oni ustajati, a ako hoće razgovarati sa Zvonkom Bušićem ili nekim drugim, možemo i mi ovdje dati, pa će razgovarati. Idemo kod Saveza za promjene.